Ne možeš ti u prekršaju biti zadržan u pritvoru više slobode tjednima i mjesecima. To ne dolazi u obzir. Ovo je jedna politička farsa u kojoj vlada mora pokazati i stvoriti dojam da je učinila sve što eventualno može, a ne može to. A nisu sami, činjenica je da nisu oni sami sudjelovali u tom prekršaju u kaznenom dijelu tučnjevi koja se očito je dogodila. Mislim, grčki navijači. Sudjelovali i Grci. A da. To sam tri puta već. To je tako jasno. Ovo je jedna retaliacija, dakle, ovo je kolektivna kazna, oni su tamo ratni zarobljenici, okay. Onda neka ih tretiraju prema pravilima ratnog prava, pa ćemo zamijeniti ljudi. Navodno na izborima izabrani gradonačelnik koji je etnički Grk, završio u zatvoru radi krađe glasa. To je razlog da gradonačelnik Atene i još jedna grupa ljudi dođe u Himare, to je malo mjesto ispod Sarande, ispod Gore, znam za slučaj detalja od ovih dana. Kako je to vrsta pritisaka? To je pritisak na albansko pravosuđe, na albansku politiku i to iz svih topova na Varane, iz svih strana. A ja kad kažem nakon 5 dana suzdržanosti, pošto ljudi završe u zarobljeničkom logoru da je to neprihvatljivo, da to nema veze sa vladavinom prava, onda me napadno da napadam grčko pravosuđe. Pa da, zato što je zato. To nije neovisno pravosuđe. Tako da ih se što prije riješi, ono koje je kriv kazni i doma. U zabranu ulaska kazni. Ne možeš ljude držati u kameru. Ovo što se radi je tema za Europski parlament, ajmo sad, gdje su naši parlamentarci? Gdje su naši Europski parlamentarci? Šta, ne zasjeda Europski parlament? To te ne sprečava da održiš presicu? Jel te sprečava to da održiš presicu? Pa onda lovica sjeda. Mislim, ovo iritira. Nisam ja taj koji je tome na kraju krajeva trebao da je. A drago mi je da smo se Plenković i ja u principu složili u onom bitu, da je ovo nedopustivo. Sporno u tome da ministri posjete obične navijače. Ništa, to je njihova dužnost. Ja bih pitao zašto ih nisu posjetili neko posjetili. Ja o tome moram opet galamiti. Premijer, ok, to je njegov posao, pokušava nešto napraviti. Gdje je parlamentalna elita? Gdje su dnevničari? HDZ-ovi dnevničari, SDP-ovi, gdje su?